Josip Sadlja je bio, osim što je bio vrhobosanski nadbiskup, je bio i utemeljitelj družbe sestara služavki maloga Isusa. I upravo marom njegovih nasljedovateljica, sestara služavki malog Isusa, Brođani su i upoznali lik i djelo svoga sugrađanina, sluge Božjega Josipa Štadlera. O spomenu 180. obljetnice njegova rođenja i krštenja u Župi Gospe Brze pomoći okupile su brojne vjernike iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine slaveći svetost svog utemeljitelja. Jer je on naš duhovni otac i nastojimo i mi, jer prvotna naša svrha je biti svet, to je prvotna svrha što mi često puta ističemo ono što činimo. Međutim, prvotno je da budemo sveti, jer ako posjedimo Božju ljubav u srcu, onda će ta ljubav nam pokazati i potrebe bližnjega i spremno ćemo na njih odgovoriti. Upravo po primjeru Josipa Štadlera, koji je svojim krepostima, dijelima ljubavi prema bližnjemu, napose siromašnima, bolesnima, djeci, zaslužio uzdignuće na oltar svetosti. Na tu nakanu Brođani su opet zalaganjem sestara Štadlerovki molili cijelu prošlu godinu. Mi smo kroz proteklu godinu, kroz 12 mjeseci, pohodili župe u Slavonsko-brodskom dekanatu i zajedno sa vjernicima i s njihovim župnicima molili za proglašenje blaženi sluge Božjega nadbiskupa Štadlera, a našeg utemeljitelja, i da se po njemu Bog proslavi. Josip Štadler može svima nama i u današnjem vremenu biti uzor i primjer krepostnog života. Istaknuo je predvodeći euharistijsko slavlje jubileja monsignor Pavo Jurišić, postulator kauze za beatifikaciju Josipa Štadlera. Čovjek koji je živio svjetačkim životom i koji je zaslužan da bude javno čašćen za oltarom. Biskupijski procesi u kauzi beatifikacije završeni su u Sarajevu još prije 15 godina i svi dokumenti predani su na daljnje postupanje kongregacije za kauze svetaca pri Svetoj stolici u Rimu. Još uvijek se traži čudo za pojedinog sveca. Mi imamo čudesni znak koji imaju nekakvi naznaka. Čak imam nekakvih dojava o nekakvim oblicima čuda, ali to treba ispitati. On sam, ono što mi vjerujemo, jest već kod Boga, on je već svet, samo crkva treba dati svoj, onaj, tako reći, pravorijek, da to bude javno čašćenje, ne samo u privatnoj sferi. Stoga je vremenske okvire konačne odluke o proglašenju blaženim Josipa Štadlera, kaže monsignor Jurišić, teško procijeniti. Preostaje, poručuje nam kler, samo moliti, opet po primjeru Josipa Štadlera. Da bez molitve, da bez zauzimanja onog osnovnog što nam je Gospodin dao, teško da ćemo moći naprijed. Tako da ću, evo, doista truditi se koliko je do mene, zajedno sa sestrama, služavkama malog Isusa, da lik i djelo Josipa Štadlera još više zaživi u ovom našem gradu i u našoj župnoj zajednici. I sva znanstvena istraživanja potvrđuju koliki je zaista veliki čovjek bio Josip Štadler. Ono što je važno i što je vidljivo zapravo i što je taj rezultat toga istraživanja jeste da je Štadler čovjek koji je od prevelikog, zapravo možda, onako kaže, kako kaže Svetozar Ritig, također Brođanin, zapravo najveći Brođanin. To kaže Svetozar Ritig za njega. Ja mogu reći da je po mnogim ostvarenjima jedan od najvećih. A Štadler u čast u prigodi proslave 180. mu rođendana, mladi iz zbora Brodske glazbene škole snimili su pjesmu pod naslovom Snaži nas Kristovom ljubavlju. Tekst i glazbu ove četveroglasne kompozicije za mješoviti zbor napisao je velečasni Bruno Diklić, svećenik Đakovačko-osječke nadbiskupije. Interpretacija pjesme bila je uvod u kazališnu predstavu o životu i djelu Josipa Štadlera u izvedbi Hrvatskog kazališta iz Travnika. 24. siječnja 1843. godine. Predstava koja je na insistiranje i zahtjev časnih sestara služavki malog Isusa, čiji je utemeljitelj Josip Štadler, Hrvatsko kazalište Travnik se, ja bih rekao, upustilo u taj vrlo bitan, važan projekat i to je u biti, ja bih je nazvao u teatarskom smislu, koreografsko-poetska drama koja teatarskim elementima, pokretom, glazbom, govorom, kostimom, scenografijom očituje život, rad i djela velikog Štadlera. Koji, kaže redatelj Bilić, i dan danas ima veliko značenje za sve ljude u Bosni i Hercegovini. Josip Štadler je zvan i nazivan ocom sirotinje. Dio Bošnjaka, muslimana Sarajeva su ga zvali babo. Čak kada je Štadler umro u Sarajevu, očitovalo se da je umro naš babo. Jedan veliki čovjek koji je odisao
svim onim za čijim Bosna danas žudi. Sestre služavke Maloga Isusa pozivaju sve vjernike na ustrajnost u molitvi za što skorije proglašenje blaženim Josipa Štadlera, koji nam je svima u nasljeđe ostavio najvrijedniju baštinu, primjer vjere u Boga i ljubavi prema bratu čovjeku. I evo, u tom duhu nastavimo i dalje, pa neka se Bog proslavi po sluzi Božjem nadbiskupu Štadleru.